U povodu Dana neovisnosti položeni vijenci na spomen obilježje poginulih branitelja Domovinskog rata. Tradicionalna 12. romobilijada održana usprkos lošeg vremena. Izložba akvareli na skeli otvorena u muzeju Skurijeni. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Polaganjem vijenaca na spomen obilježje poginulim braniteljima Domovinskog rata, predstavnici grada i zaprešićkih udruga odali su počast palim braniteljima povodom Dana neovisnosti. Nisu ostali zaboravljeni ni domobrani, ispred čijeg su spomenika također zapaljene svijeće. Na današnji dan, 8. listopada 1991. godine, Hrvatski sabor donio je jednoglasnu odluku o raskidu svih državnopravnih veza sa ostalim republikama Jugoslavije. Dan prije, u pokušaju da se spriječi donošenje te odluke, bombardiran je Zagreb i Banski dvori, pri čemu je jedna osoba poginula, a 4 su bile ranjene. U sjećanje na njih, kao i na sve poginule hrvatske branitelje, u Zaprešiću su položeni vijenci. Pa jasno, Dan neovisnosti svima nama ostaje u trajnom sjećanju. Dakle, to je dan kada je Hrvatska raskinula sve državnopravne odnose sa bivšom tvorevinom, dakle s Jugoslavijom. I evo danas, uz sjećanje na taj dan, ovdje na polaganju vijenaca sjećamo se i na sve naše poginule, one koji su dali ono najviše što mogu, a to je svoj život za našu domovinu. Osim ispred spomenika poginulim braniteljima Domovinskog rata, zapaljene su svijeće i na spomeniku palim domobranima. Na spomeniku domobrana, zato što su i oni na jedan način doprinijeli samostalnosti Hrvatske. Oni su se u ono vrijeme borili za samostalnu hrvatsku državu, bili su redovna hrvatska vojska i u redu je da i tamo položimo vijenac. Gradonačelnik je iskoristio priliku čestitati sugrađanima Dan nezavisnosti, kao i rođendan grada. Jasno, dakle, uz čestitanje za nas ovdje velikog praznika, dakle, čestitke svim svojim dragim sugrađankama i sugrađanima današnji dan, Dan neovisnosti, ali isto tako čestitam nam i svim onima koji nas danas gledaju ili ovih dana ovdje u Zaprešiću, rođendan grada, 16. listopad, dan rođenja hrvatskog bana Josipa Jelačića ili 20. rođendan grada Zaprešića. Nakon polaganja vijenaca, održana je sveta misa zadušnica za sve poginule u Domovinskom ratu u crkvi Svetog Ivana Krstitelja. Na atletskoj stazi srednje škole Ban Josip Jelačić djeca su se okušala na tradicionalnoj zaprešićkoj romobilijadi. U vožnji i natjecanju nije ih omelo ni loše vrijeme. Izvoli svoju medalju. Bravo, čestitam još jednom. Kiša nije spriječila mališane da pripreme romobile i sudjeluju u tradicionalnoj 12. romobilijadi kluba za prešićana za prešćan. Unatoč skliskom terenu mališani su došli do cilja i ponosno pokazali medalje i pehare. Pobjedio sam sve, pređao sam sve igrače. Meni je bilo super na romobilijadi i jako sam se lijepo zabavila. Četvrti put mi je na romobilijadi i osvojila sam drugo mjesto sada. Iskusna Vita otkrila nam je kako joj je uspjelo osvojiti peharu u kategoriji prvo mjesto na svim romobilijadama na kojima je sudjelovala, od predškolskog uzrasta pa sve do 4. razreda. Jako je bilo sklisko i puno je djece palo, ali na zavojima se treba biti jako oprezno jer su velike lokve vode i bilo je dobro, ali bilo je jako malo djece pa mi je bilo malo lakše. Ovakvim manifestacijama klub za prešićana za prešćan želi privući mlade naraštaje da se pridruže radu kluba. Upravo iz tog cilja pokušavamo sa ovim najmlađim našim sugrađanima od prvih dana ih nekako privući uz klub i u njima početi stvarati nekakvu želju da svom gradu preko kluba za prešćana nešto daju, nešto novo, nešto svježe. Ja sam sretan da je danas ipak zamjetan broj naših najmlađih sugrađana došao i odazvao se našoj romobilijadi. Mališani su tako još jednom pokazali da je najvažnije sudjelovati i družiti se s prijateljima.
Izložba akvareli na skeli nastala suradnjom umjetnika iz Zaprešića i Samobora još jednom je pokazala kako Sava spaja, a ne razdvaja. Sinoć otvorena izložba može se pogledati u muzeju Matija Skurijeni do 15. listopada. Deveto izdanje umjetničkog projekta Akvareli na skeli su lipanjske rezultate predstavilo na izložbi u muzeju Matija Skurijeni. Mnoštvo različitih motiva inspiriralo je umjetnike, od tegle krastavaca do životinje i prirode. I ove godine akvareli su oduševili Zaprešićane. Izložba je vrlo zanimljiva, došao sam iz znatiželje da vidim i pozdravljam svako događanje u Zaprešiću, pa tako i ovo, i mislim da je to pozitivno i mislim da ovakve događanje općenito bi trebala biti što češća, i sad za dane grada sasvim sigurno mislim da će biti dobro posjećena i da će to naići na pozitivan, na pozitivnu reakciju građana. Meni je odlično da neka čisto inicijativa da neka akcija prethodi onoj izložbi, pa onda ima dvostruki nekakav feeling prisjećanja i onda kako se zove kasnije ipak nekakva nekakav rezime. Budući da je akvarel jedna zaboravljena tehnika, Udruga likovnih stvaralaca iz Zaprešića ovim projektom htjela oživjeti tu tehniku. U razgovoru smo zaključili da je tehnika akvarel jedna zanemarena tehnika koju bi trebali obnoviti, koju trebali bi raditi više, i uglavnom se smatra da je ta tehnika recimo za neku stariju generaciju. Kad pomislite akvarel, mislite starija generacija, ali zapravo to nije istina. Akvarel se jako vraća u suvremenu likovnu scenu, pogotovo recimo na akademiju, jako puno mladih ljudi radi akvarel. Tako da je recimo počelo od toga da smo bili zabrinuti za tu tehniku, ali očito se ona jako vraća na likovnu scenu. Umjetnici su jedan sunčani lipanjski dan proveli kod skele na Savi i kreativno se izražavali. Posebnost ove likovne kolonije je u tome što umjetnici imaju priliku slikati jedni pored drugih, što se ne događa vrlo često. Tu smo skroz slobodni i zapravo svako radi neku svoju temu, svojim stilom, i zapravo prostor nam je zajednički, ali recimo puno opuštenija atmosfera recimo nego slikanje na faksu. U ateljevu smo opušteni, ali obično slikaš sam sa sobom, eventualno ti još kolega neki uz tebe, ali ovo mi je zgodnije kao mjesto okupljanja. Osim umjetnika iz Samobora i Zaprešića, na projektu su sudjelovali i umjetnici iz Ukrajine i Čilea. Isto je lijepi dan, ne znam, i čestitam. Čestitam sa Irena koja organizira ovaj načanje. Vrlo je bitan i društveni aspekt akvarela na skeli. Naime, već devetu godinu za redom ovaj projekt dokazuje kako Sava ne razdvaja, već spaja. Posebnost ovog projekta je njegov društveni aspekt ili društvena dimenzija, s obzirom da gradi svojevrsni umjetnički most, odnosno most koji povezuje umjetnike Zaprešića i Samobora. Udruga likovnih stvaralaca u budućnosti namjerava izlagati akvarele u mjestima kroz koje protječe Sava i nada se kako će ovaj umjetnički projekt i dalje biti uspješan. U sklopu Dana grada, u subotu u 19 sati u organizaciji Kuda Jablanovec, održat će se susret Kudova u društvenom domu Ivanec. U isto vrijeme, u društvenom domu Kupljenovo, počinje osma kajkavijada. Poštovani gledatelji, hvala vam na pažnji. Pratite nas ponovno u 21.30. Doviđenja!